Zdravo i dobro došli. Današnji video posvećen je moćnom spoju iz prirode koji će unaprijediti vaše zdravlje. Medu i bijelom luku. Kombinacija ova dva sastojka može donijeti izvanredne koristi za vaš imunološki sustav, probavu i opću dobrobit. Bijeli luk posjeduje prirodna antibakterijska i antivirusna svojstva, dok med sadrži slične osobine. Njihova kombinacija jača imunološki sustav, pomažući organizmu da se lakše bori protiv infekcija i bolesti. Med je prirodni izvor energije, dok bijeli luk može doprinijeti povećanju općeg vitaliteta i izdržljivosti. Također, med i bijeli luk mogu poticati zdravlje probavnog sustava, podržavajući normalno funkcioniranje crijeva i probave. Potrebne su vam samo 3 stvari: med, bijeli luk i staklenka. Ogulite i po želji isjeckajte bijeli luk. U teglu stavite očišćene češnjeve bijelog luka, a zatim dodajte med. Zatvorite teglu i ostavite da stoji na tamnom mjestu 5 dana. Konzumirajte svako jutro na prazan želudac 1 supenu kašiku bijelog luka i meda. Mješavinom bijelog luka i meda nahranit ćete svoj organizam kao nikad prije. Imajte na umu da su efekti ovog tretmana zaista nevjerojatni. Ne postoji na svijetu nijedna pilula s ovakvim svojstvima. Ako vam se svidio ovaj video, podržite me tako što ćete ga lajkati ili pretplatiti se na kanal. Pritisnite zvonce kako bi bili obavješteni o svakom novom videu koji objavim.